Gost u našem zagrebačkom studiju je historičar Tvrtko Jakovina. Najprije dobrodošli u program Al Jazeera. Evo dakle, zastava HOS-a na mjestu gdje je sporna ploča bila ranije. Vaš komentar ovog samog čina. Pa ja, za razliku od ministra uprave koji nešto nije vidio, nije se vidjelo niti Šešeljevo paljenje hrvatske zastave u Beogradu, pa je reakcija po mom mišljenju bila primjerena. Čini mi se da bi ovdje trebalo malo hrabrosti od onih koji su, ja mislim, doveli do ovih podjela koje već traju 3 godine. Ja mislim da bi moj komentar bio da se to nikada nije smjelo dogoditi, da se naročito nikada nije smjelo dogoditi da baš u Jasenovcu, gdje je stradalo oko ili nešto manje od 100.000 ljudi, imate 70 godina od kraja rata isticanje ili više isticanje ustaškog pozdrava. To je nedopustivo i to je ova situacija u kojoj, oko koje danas, kao što smo čuli, plaču i predsjednik Sabora, i predsjednik Vlade, i predsjedničin izaslanik. Međutim, ja vas moram podsjećati, mi smo imali razne vlade, i lijeve i desne, nismo imali odvojene komemoracije. Ovo je stanje koje imamo zadnje 3 godine i to pokazuje da se stanje u Hrvatskoj pogoršalo u odnosu na vrijeme prije. Kako bismo onda ocijenili stav aktualnih vlasti prema ustaštvu ili i njihovim današnjim poklonicima? Evo da pomenemo, čuli smo i od Nikoline, da još jednom ponovimo, sporna ploča, nazivaju je spornom, je li? I sam naziv sporna je sporan, čini mi se, sa natpisom "Za dom spremni" iz središta Jasenovca, prebačena je nekih 20 km dalje. Šta to zapravo pokazuje? To pokazuje nemogućnost zapravo da poštujete zakone i ustav ove zemlje i s druge strane da zapravo svjesno birate put da se ne želite staviti u rang sa najrazvijenijim i, rekao bih, najuspješnijim zemljama u Europi, onima kojima želite pripadati, ne samo po tome što ste formalno član Europske unije. Dok je taj prilog ovdje trajao, znate, među ovih 200 ljudi, kao što je navedeno i što je bilo istaknuto od nekih koji su u toj koloni bili, ja sam prepoznao barem jedno 15-20 veleposlanika koji su na službi u Hrvatskoj, koji su došli očito po službenoj dužnosti, kao što su bili i prošle nedjelje i jučer, jedino s predsjednicom naravno nisu išli pošto ona ide sama. Tako da zapravo imate jednu prilično, rekao bih, katastrofalnu situaciju. Vi imate komemoraciju na koju ne dolazi nitko osim vlasti i onih koji su tamo po dužnosti. Znate, kao povjesničar, ja se sjećam takvih proslava iz 1928. kad se u Zagrebu na proslavi 10 godina Kraljevine Jugoslavije ili Kraljevstva SHS tada nalazili samo činovnici koji su se bojali da će izgubiti posao. To se nije smjelo dogoditi. To mi zapače čak nismo ni imali. E, profesore, kakvu onda zapravo poruku šalju svi oni koji bojkotiraju državnu komemoraciju, rekli smo, ovaj srpska i jevrejska zajednica, antifašističke udruge, uz obrazloženje da je to nejasan odnos hrvatskih vlasti prema ustaškim simbolima, ili je taj odnos ipak vrlo jasan? Ja bih nažalost rekao da taj odnos nije ništa drugačiji nego što je bio proteklih 25 godina i da nas je to upravo dovelo u ovaj problem. Ako gledate Hrvatsku koja je podijeljena po tolikim točkama, vi zapravo nemate jedinstvenu, ako hoćete, kolonu niti početkom kolovoza u Kninu, jer nema integracije one druge strane koja je tamo bila poražena, ali su neki ljudi ostali živjeti. Vi imate ovakve nevjerojatne reakcije koje sada dolaze iz Austrije i to od krajnje desnih stranaka i liberalnih stranaka koji se protive na takvom tipu komemoracije u Blajburgu kakav se u svibnju događa. I ovdje imate, potpuno bih rekao, nepotrebne kritike kakve Hrvatska mora primati od vrlo problematičnih političara iz Srbije. Dakle, tu treba vrlo malo da se Hrvatska nađe u defanzivnoj situaciji, a zapravo Hrvatska bi trebala samo početi poštovati svoj ustav, odnosno poštovati civilizacijska dostignuća najrazvijenijih zemalja i shvatiti gdje želi ići. Da li mi želimo ići u izolaciju što se tiče odnosa prema prošlosti, podjele unutar zemlje što se tiče odnosa prema prošlosti, ili želimo graditi
evropsko društvo budućnosti u kojem će sutradan biti nevažno koliko je onih po dužnosti i političara došlo, ali ćemo zato imati školsku djecu koja će tamo nešto naučiti i mi ćemo izgraditi društvo kakvo neće podsjećati na društvo kakvo je bilo za vrijeme NDH. Dakle, evo ove godine pomenuli ste to kratko, osim ovih tenzija u samoj zemlji zbog komemoracije, pojavile su se tenzije među državama, slučaj Vulin. Kako to tumačiti? U kojoj mjeri to zapravo dodatno otežava sve ovo o čemu ste govorili, i politizaciju i zloupotrebu žrtava, a i ovu podjelu koja se stalno zapravo pominje u hrvatskom društvu, stalno se pominje ta potreba njenoga prevazilaženja, čini se da se puno stvari ne pomjeraju naprijed. Ne, ja moram reći da vlast, čak i kada bi htjela, ona nema puno saveznika u toj politici što se tiče desnih i ekstremno desnih skupina koji zapravo drže tu većinu ili čine većinu, ne mislim sada samo u odnosu na parlament, nego na njihovo biračko tijelo. Dakle, vi ovdje nemate ponovo nikoga iz vrha crkve, nemate nikoga značajnog ko bi trebao doći. Dakle, nemate recimo sisačkog biskupa koji bi bilo normalno da bi se ovdje svaki puta morao pojaviti, nisu se pojavljivali ni njegovi neki drugi kolege. Prema tome, s te strane imate vrlo tešku situaciju i vlada, čak i da hoće, sa ovakvom većinom vjerojatno ne može činiti osobite hrabre poteze. Međutim, problem je, znate, što se mi ne držimo čak niti zakona u ovoj zemlji, a dubina ponori podjela unutar tkiva nacionalnoga su sve veći. Jer ovdje ste jučer imali kolonu od nekoliko tisuća ljudi, a danas niste imali niti 200 ljudi. To su određene poruke i te poruke bi trebalo valorizirati. Međutim, očito je sve ovo drugo puno važnije. A u isto vrijeme postajemo izoliraniji od svijeta i dolazimo na stup srama u svijetu i postajemo podijeljeniji iznutra. I to tako traje 3 godine. Hvala vam puno. Naš zagrebački gost bio je historičar Tvrtko Jakovina. Hvala vama.